upravo povjesničar kojeg svako bi sad mogao zguglati i vidjeti što kad imate nekoga koji jako lako piše, koji objavljuje svake pola godine, ali ozbiljni tip. Ovo je sad druga stvar sa ovim seobama, tu ste možda otišli ipak jedno 1800 godina prerano za moje ekspertizu. A i mislim da najviše što bismo mogli reći da sve to što ste stalno nabrojali, svi ti koji su prošli, su zapravo počeli činiti ono što se u jednom trenutku počelo nazivati Ukrajincima i Rusima ili Srbima i Hrvatima i tako dalje, koji su zapravo jedan konglomerat tih različitih utjecaja ljudi. Znači tu smo bili zajedni, ali blizu. Pa vjerojatno, ali tu sad, to bi, znate, tu smo sad u jako velikim, da, vjerojatno smo tada razgovarali na nekakvom jeziku kojeg smo dobro poznali, ali, ili koji je bio isti, ali ima jedan citat kod Josipa Horvata koji je meni, kojeg sam često koristio ili kojeg često znam ponoviti. Znate, kad Josip Horvat piše o 1914. godini i mobilizaciji za Prvi svjetski rat u Rudolfovim vojarnama i kaže, mi koji smo bili gimnazijalci, i, znači puno obrazovaniji od onih koji su došli iz Zagorja, a manje više istih godina ili tek nešto malo stariji od njih, ali već izrađeni sa zemlje, koji govore drugačije, govore, kako on kaže, slavenskim diftonzima. Ti ljudi koji su došli kao iz jednoga drugoga svijeta, živjeli su 30 km udaljeni od, od onih koji su bili u, u zagrebačkim gimnazijama. Tu je, to je taj svijet koji je na pragu već potpuno modernog doba, Prvoga svjetskog rata, još uvijek možda više nalikovao ovom opisu kojeg ste vi rekli, sa nezdravom prehranom sasvim sigurno, nego modernom dobu.